da predstavim svoje ljepotane. Evo, pa moji ljepotani su, evo, ono je sokol i ovo je javor. Jedan par iz Dubrovnika je specijalno tražio da zaprosi si djevojku na koči prije 2 godine. I kad su se lampice palile, on je zatražio tu Božju. I oni su se sretno vjenčali i sve je to jako lijepo završilo. Moram još i napomenuti to da smo specijalno morali ići polagati ispite za vožnju kočijama. Znači i mi kao vozači i konji kao konji. Nekad su kočijaši su psovali, jel? A danas je to već izumrlo, to više nije. Da djeca danas vide kako izgleda u stvari konj. Nažalost, nema ga niti u zoološkom vrtu.